Dobar dan, dragi učenici, prvaši klasičari i sedmaši isto klasičari. Danas ćemo se pozabaviti deklinacijom imenica s osobitostima u trećoj deklinaciji u konsonantskim osnovama i pričat ćemo o jednom vrlo važnom liku iz grčke mitologije i povijesti, a to je mikenski kralj Agamemnon. Moje ime je Dubravka Matković. Ono što vam danas treba je, kao i svaki put, bilježnica iz grčkog jezika. Dobro bi vam došao i grčko-hrvatski rječnik i mobitel za očitanje QR koda, ali on nije nužan. Pa krenimo. Ishodi ove lekcije su sljedeći. Vi ćete nakon nje moći prepoznati, objasniti i prevesti imenice treće deklinacije konsonantskih osnova koje imaju osobitosti u svojoj deklinaciji. Moći ćete objasniti neke od grecizama u hrvatskom jeziku. Moći ćete razumjeti i prepričati grčki tekst o Agamemnonu, te prepričati i komentirati priču o Agamemnonu i njegovoj obitelji. Uz Agamemnona vežemo razne pojmove, pa ja sam sad odvojila tri za koje ste zasigurno svi čuli. Prvi je Mikena, drugi je Atrej i treći je Trojanski rat. Dakle, Mikena je grad u kojem je Agamemnon bio kralj. Ona se nalazi na Peloponezu, malo kasnije ćemo vidjeti na karti gdje je to točno. Zatim Atrej, to je ime Agamemnonova oca. Znači, Atrej je osim Agamemnona imao još jednog sina Menelaja, koji je bio kralj u Sparti i, kao što znate, zbog njegove žene je započeo Trojanski rat, što je naš treći pojam. O Trojanskom ratu zasigurno znate dosta, međutim, evo da se podsjetite, možete na sljedećoj poveznici, odnosno na QR kodu, učitati kratki prilog iz TV kalendara i poslušati ono najvažnije o Trojanskom ratu. Što se tiče Atreja, na neki način on i njegova djela su zaslužni, odnosno bolje reći krivi, za sudbinu koja je zadesila i Menelaja i pogotovo Agamemnona. Pa to mi je na neki način i zadatak da istražite što je to Atrej tako strašno učinio. Što se tiče Mikene, s desne strane vidite sliku lavljih vrata. Dakle, to je glavni ulaz u grad Mikenu. Grad Mikenu su okruživale kiklopske zidine, a dakle, glavni ulaz je bio upravo ovaj lavlja vrata. Sad recimo da je Mikena bila na Peloponezu. Peloponez je poluotok u Grčkoj. Znači, na ovoj velikoj karti vidite otprilike znači, gdje se Mikena nalazila. Znači, sa crvenim ovim znakićem vam je označeno to mjesto. Onda imamo jednu malo manju kartu u gornjem lijevom uglu gdje je malo suženo to područje koje gledamo. I dole lijevo je najuže područje gdje je opet dakle, crvenim znakićem označena Mikena. Kao što vidite, to je zapravo jedno dosta, pa mogli bismo reći čak i brdovito područje. Vrlo je slično našoj Dalmatinskoj Zagori. Znači, tako izgleda. I iz Mikene su bili dosta surovi i grubi ljudi. I evo nas na grčkom tekstu koji govori naravno o Agamemnonu. Pa prvo da ga pročitamo. Agamemnon hotes Mikenes aner, sin te ginae kikli temnestra, treis paidas eichen. Diot higateras, ifigenean kai elektran, kai ton hion oresten. Moje prvo pitanje vama je, je li ovo tekst ili je ovo rečenica? Odnosno, može li rečenica biti nazvana i tekstom. Znači, možemo li za jednu jedinu rečenicu
reći da se radi o tekstu. Dakle, to je pitanje o kojem sami morate razmisliti i možda u razgovoru sa nastavnikom ili nastavnicom i sa svojim kolegama doći do odgovora. E sad, što smo mi saznali iz one jedne rečenice na grčkom koju smo pročitali, odnosno iz onog grčkog teksta koji smo pročitali? Pitanja koja nam se nameću su sljedeća. Iz kojeg grada je Agamemnon? Kako mu se zove žena? Koliko djece ima Agamemnon? Koliko je kćeri i koliko sinova među djecom? I kako se zovu Agamemnonova djeca? Dakle, odgovore na sva ova pitanja možemo pronaći u onoj jednoj rečenici, odnosno u onom malom tekstiću. Odgovori koje pronalazimo su sljedeći. Dakle, Agamemnon je tes Mikenes Aner. On je junak grada Mikene. Žena mu se zove Klitemnestra. On ima treis paidas, troje djece. Od kojih su Diot Higateras kaj Tont Hion, znači dvije kćeri i sin, odnosno i jedan sin. I na kraju kako se oni zovu, oni su Ifigeneja, Elektra kaj Orestes. Znači Ifigenija, Elektra i Orest. Sada ćemo pogledati kratki video o Agamemnonu koji će nam dati još neke odgovore o tom mikenskom junaku. Pitanja na koje ćete odgovore, odnosno na koje ste odgovore mogli pronaći u kratkom videu o Agamemnonu su sljedeća. Koju ulogu Agamemnon ima u Trojanskom ratu? Što je Aulida i što se tamo dogodilo? Zašto je Agamemnon žrtvovao Ifigeniju? Koga je Agamemnon doveo sa sobom iz rata? Zašto je Klitemnestra željna osvete? Tko Klitemnestri pomaže u opakom ubojstvu? I na kraju, tko je osvetio Agamemnona i kako? U svojoj bilježnici napišite odgovore na ova pitanja.
Na ovome slajdu vidimo dva likovna prikaza, sigurno dva najznačajnija trenutka u Agamemnonovu životu. Znači, ova slika iznad moje glave prikazuje žrtvovanje Ifigenije. Dok ova slika dijagonalno na suprotnoj strani od žrtvovanja je trenutak prije Agamemnonove smrti, odnosno prije zlog čina njegove žene Klitemnestre. Još ćemo i o jednoj i o drugoj priči malo kasnije nešto reći. Spominjali smo Aulidu, dakle jedno od pitanja vam u prethodnom slajdu je što je Aulida i gdje se nalazi, pa evo možda će vam ovo pomoći, odnosno vjerujem da će vam pomoći. Ponovo imamo tri karte. Znači ova najveća prikazuje udaljenost od Mikene do Aulide. Znači Aulida je ovo mjesto koje se vidi, dakle crvenom, što je crvenim označeno. Ovo ovdje je Aulida, a ovo ovdje je Mikena. Od Mikene do Aulide ima nekih 180 km, što danas nije neka velika udaljenost. U vrijeme antičke Grčke za tu udaljenost ipak trebalo potrošiti nešto više vremena da se pređe nego danas. Kao što vidite, Aulida je bila luka na vrlo zaštićenom području. Znači ona je zapravo i s jedne i s druge strane u zaljevu. Na ovoj slici dole lijevo vidite malo pobliže, znači kako taj zaljev izgleda. Znači Aulida je zaista potpuno zaštićena i od nekih vremenskih nepogoda, ali i od pogleda neprijatelja, što je u antičko doba bilo vrlo bitno. I ovo gore je, znači, ajmo reći, najbliži prikaz mjesta gdje se Aulida nalazi i gdje je Agamemnon morao donijeti odluku svoga života, koja ga je na kraju i koštala upravo tog njegovog života. Na ovoj fotografiji vidimo kako područje oko Aulide izgleda danas. Sigurno je i tada izgledalo isto, osim što nije bilo asfaltirane ceste i ovih pogona koje vidimo uz obalu mora. Kao što vidite, ta obala izgleda vrlo slično našoj obali, znači otprilike je to sličan kraj. I došli smo do jezičnih sadržaja ove lekcije. Rekli smo da se radi o imenicama s osobitostima u deklinaciji, u trećoj deklinaciji konzonantskih osnova. Prva od tih imenica kojom ćemo se pozabaviti je imenica hoaner, a znači junak ili muškarac. Ta imenica se deklinira vrlo slično kao imenice hopater, hemeter ili hethigater, dakle pripada likvidnim osnovama jer ima r na kraju svoje osnove. Pa njezina deklinacija glasi aner, andros, andri, andra, aner, andres, andron, andrasin, andras, andres. U hrvatskom imamo pojam andragogija, znači to je grecizam. Vaš zadatak je pronaći u rječniku stranih riječi što taj pojam znači i kako glasi etimologija te riječi u hrvatskom. Sljedeća imenica je hegine, znači žena. Deklinacija te imenice glasi ovako. Gine, ginajkos, ginajki, ginajka, ginaj, ginajkes, ginajkon, ginajksin, ginajkas, ginajkes. Dakle, imenica pripada guturalnoj osnovi jer je njezina osnova ginajk, završava na k. I vidite da ima relativno
specifičnu deklinaciju, te se zapravo mora naučiti. Ta imenica je vrlo česta i na nju ćete jako često nailaziti u svim tekstovima koje ćete čitati. Pojam vezan uz imenicu hegine je ginekologija, iako vjerujem da većinom znate što je ginekologija, isto kao i na prethodnom slajdu, zadatak je pogledati u rječnik stranih riječi, pronaći definiciju ovoga pojma i napisati etimologiju. I treća imenica je ho ili he pais, znači dijete, djevojčica ili dječak. Deklinacija ove imenice glasi pais, paidos, paidi, paida, pai, paides, paidon, paisin, paidas, paides. Dakle, ova imenica pripada dentalnim osnovama, jer je osnova završava na d, dakle to je ovaj paid. I isto tako, kao i prethodne dvije, je prilično česta u grčkim tekstovima. Sve tri imenice, i pais, i gine, i aner, smo susreli u našem kratkom tekstu, odnosno u našoj rečenici, o Agamemnonu. Pa potražite te imenice u tome tekstu na jednom od prethodnih slajdova. Jedan od pojmova koji vežemo uz imenicu pais je pedagogija. Također vjerujem da svi znate što ta riječ znači. Međutim, ponovo, pogledajte u rječnik stranih riječi, napišite definiciju u bilježnicu i napišite etimologiju ove riječi. Kod imenice pais pazite na to da ona može biti i muškog i ženskog roda. Znači, kada se nalazi u nekoj sintagmi, dakle uz pridjev ili uz neku zamjenicu, dobro pogledajte u kojem rodu je taj pridjev ili zamjenica, pogotovo ako ne postoji član uz imenicu, i po tome ćete znati o kojem rodu je riječ. Vraćamo se na civilizacijski dio naše lekcije. Jedan od arheoloških predmeta koje vežemo uz Agamemnonovo ime, no ne nužno i uz lik samog Agamemnona, je Agamemnonova maska. Sigurna sam da ste ju svi vidjeli. Dakle, evo, nalazi se ovdje ispod naslova. Vidjet ćemo još jedan prikaz kasnije. Pa razmislite, znate li nešto o Agamemnonovoj masci i zašto se ona tako zove. Dakle, vaš zadatak je da sami istražite sljedeće, ako već ne znate. Što je Agamemnonova maska, tko ju je u arheološkim istraživanjima i gdje pronašao, je li Agamemnonova maska pripadala Agamemnonu, postoji li još sličnih maski među arheološkim pronalascima i gdje se danas čuva Agamemnonova maska. Svoje odgovore zapišite u bilježnicu iz grčkog jezika. Naš junak Agamemnon je jedan od glavnih likova u dvije grčke drame. U Euripidovoj Ifigeniji u Aulidi, dakle rekli smo da je ta epizoda jedna od dvije najvažnije u njegovom životu, a druga drama je Eshilov Agamemnon, dio jedine sačuvane trilogije pod nazivom Orestija. U drami Agamemnon se pak radi o trenutku kada se kralj vraća kući nakon rata i umjesto da dalje živi sretno sa svojom ženom, doživljava prilično tragičnu sudbinu. Sada ćemo pogledati kratki ulomak iz predstave Ifigenija u Aulidi, a vi pokušajte zaključiti o kojem trenutku se ovdje radi. Znači, koja je radnja scene koju ćemo gledati. Danzate attorno al tempio e all'altare di Artemide, Artemide, regina, Artemide, beata, col mio sangue, col mio sacrificio, compirò l'oracolo divino. Madre, non ti darò le mie lacrime, perché non si piange durante
durante un sacrificio. E voi, ragazze, cantate con me, celebrando Artemide qui in Aulide, dove, per colpa mia, le lance stanno inoperose e le navi sono agli ormeggi. Ulomak koji ste gledali je dio izvedbe jednog talijanskog kazališta iz 2015. godine. A sada da vidimo jesmo li realizirali ishode koje smo si zadali na početku ove lekcije. Dakle, odgovore na ova pitanja koja će uslijediti si zapišite u bilježnice i na taj način sami procijenite jeste li svladali sve što je bilo potrebno. Dakle, prvo pitanje je iz kojeg grada je Agamemnon i kako su mu se zvali žena i djeca. Zatim, što je Aulida i gdje se nalazi. Objasni etimologiju pojmova andragogija, ginekologija i pedagogija. Po čemu je poznata Agamemnonova maska? Koji dijelovi Agamemnonova života su opisani u dramama Ifigenija u Aulidi i Agamemnon? I došli smo do kraja naše lekcije. Za domaću zadaću istražite i nacrtajte Agamemnonovo obiteljsko stablo. A detaljnije informacije o sadržaju ove lekcije i primjere za vježbu dobit ćete od svoje nastavnice ili svoga nastavnika. Do neke sljedeće lekcije, vidimo se!